Draga braćo i sestre i dragi naši prijatelji koji nas, ja vjerujem, redovito pratite na ovom YouTube kanalu Udruženih istraživača Biblije i da izlačite izvjesnu duhovnu korist iz zaista e, velikog broja videozapisa, ima ih do sada skoro preko pet tisuća, pokrivaju znači različita područja, gotovo sve teme od zanimanja za iskrene <kuh> i ozbiljne istraživače Biblije. Ovom prilikom bih želio imati dalje nastavak biblijskog komentara tekućih zbivanja vezanih za događaje u Izraelu. Samo kratak podsjetnik, naime na današnji dan, prije tjedan dana, smo se probudili i zatekli Izrael pod napadom Hamasa, i militanata palestinskog islamskog džihada iz Gaze. Nespremnost Izraela dovela je do gubitka najmanje 1300 izraelskih života, od kojih su većina bili civili. A više od 130 talaca odvedeno je u Gazu. Izrael je odgovorio objavom rata protiv Hamasa i obećanjem da će eliminirati tu terorističku organizaciju kao istraživači biblije ovi događaji u nama bude osjećaje osjećamo bol izraelskog naroda dok tuguje zbog svojih gubitaka i zabrinutost za neizvjesnu sudbinu onih koji su držani u zatočeništvu ne uživamo u smrtima koje slijede među palestinskim arapskim civilima koji žive u Gazi dok se provodi izraelska odmazda protiv Hamasa. Zaista možemo reći da eh, jedva čekamo dan kada će se obistiniti eh, riječ napisana u Svetom pismu i više se neće učiti ratovanju. S obzirom da mi na ovom YouTube kanalu udruženih istraživača Biblije govorimo o Božjem planu vijekova, e, kako se o takvim strašnim događajima može raspravljati pod e, tim nazivnikom Božji plan vijekova? Što je dobro u ovoj vijesti o kojoj dakle sada trenutno govorimo pa gledajte ovako prijatelji i braćo i sestre jedino dobro u toj vijesti je ono koje proizlazi iz uvjerenja da ovi događaji služe unapređenju božjeg plana Prema uspostavi njegovog kraljevstva. To je Boži plan za spasenje Izraela i blagoslivljanje cijelog svijeta. E, mi smo neke stvari rekli, ako ste gledali naš prvi komentar, e, dakle. Ide u, u uradak sa tim naslovom Biblijski komentar tekućih zbivanja dakle da se očekuje taj e, arapsko-izraelski rat u kojemu će znači prema biblijskim proročancima iz Izaije Sepanije i tako dalje dakle Izrael odnijeti odlučujuću pobjedu i proširiti granice svog teritorija e, izbijanje ovog rata poslužilo je da se ujedini Izrael koji je bio u Rasulu i da se pred cijelim, to je s jedne strane, što ima jednu svoju dosta dobru značajku, jer Izrael je dosta bio jako podijeljen, no sad su dakle ujedinjeni, što je isto jedan korak naprijed. I s druge strane, da se pred cijelim svijetom pokaže dubina izopačenosti i mržnje u islamističkoj ideologiji Hamasa. U ovom našem današnjem komentaru, uh, nije slučajno zašto smo baš izbrali ovaj današnji dan, jer kao što sam na početku rekao, upravo na današnji dan sve je i počelo, jel? prije tjedan dana. Naime, ovo će biti jedna kratka biblijska studija, uh, u kojoj ćemo objasniti biblijski razlog za mržnju Hamasa prema Izraelu i vidjet ćemo da se znači, biblijski razlog za to nalazi u Ezavu, patrijarhu mnogih arapskih plemenskih klanova. Ulogu koju igraju njegovi potomci, prorekli su izraelski proroci. Proroci također izriču Božju presudu koju će Edom snositi zbog svoje okrutne mržnje. No sad netko može postaviti pitanje i sa pravom. Jesu li palestinski Arapi iz Gaze Ezavovi potomci? Iako se njihov identitet ne može sa sigurnošću utvrditi, njihova neumoljiva mržnja slaže se sa Ezavovom. Kada su sporazumi o normalizaciji između Izraela i arapskih zemalja Perzijskog zaljeva nazvani takozvani El Abrahamovi sporazumi, pred cijelim je svijetom bilo priznato da svi arapski narodi i židovi potječu od abrahama e, možete usporediti ono što su vijesti prenijele s onim što je biblija prorekla i naša želja je da ovo proučavanje pojača našu čežnju za tim danom, dakle, kada će se dobra vijest realizirati, dobra vijest o uspostavi Božijeg kraljevstva. Svijet se dakle probudio na današnji dan u subotu 7. listopada sa vijestima da su teroristi Hamasa izveli iznenadni napad na izraelske zajednice u južnom Izraelu uz pojas Gaze kako je tjedan odmicao, razmjeri šokantnih zločina koje su počinili napadači postali su poznati i ispunili su mnoge ljude diljem svijeta sa krajnjim gađenjem. Hamasovo ubilačko divljanje, uglavnom protiv nenaoružanih civila, uključujući žene, djecu, bebe i starije osobe, dočalo je intenzivnu mržnju palestinskih Arapa koji su to izveli. Zašto su palestinski Arapi, članovi terorističkih organizacija Hamas i palestinski islamski džihad, vođeni tako okrutnom ideologijom puno mržnje koja ih ohrabruje da djeluju na ovaj način? Dragi prijatelji, Biblija, Biblija nam daje razumijevanje podrijetla kao i kraja ove mržnje izložene evo pred cijelim svijetom. Dakle, kakve veze ima drevna obiteljska svađa opisana u Bibliji sa događajima u današnjem svijetu? Hajde da vidimo. Biblija opisuje kako je stariji od dva brata, Ezav počeo intenzivno mrziti svog mlađeg brata blizanca, Jakova. E, možemo, molim vas, ako ste u prilicme u vašoj Bibliji pratiti, otvoriti knjigu Postanka, 27. poglavlje. Ja ću koristiti hrvatski suvremeni prijevod za ovaj današnji biblijski studij izvanredni, Znači, postanak 27. I tu ćemo ovako čitati najprije redke 34 do 36. Znači, postanak 27, redci 34 do 36. I tu stoji ovako. Kad je Ezav čuo što je njegov otac rekao, Vrisnuo je bolno i glasno, pa rekao ocu, i mene blagoslovi oče. No Izak je rekao, tvoj me brat prevario i uzeo tvoj blagoslov. A Ezav je rekao, zar se s pravom ne zove Jakov, već me dva put prevario. Uzeo mi je pravo prvorodstva, a sad mi je uzeo i blagoslov zatim upitam, zar nisi za mene sačuvao neki blagoslov? I molim vas da čitamo 41. redak. Ezav je zamrzio Jakova zbog blagoslova koji mu je otac dao. Mislio je, moj će otac uskoro umrijeti, tada ću ubiti svoga brata Jakova. Dakle, vrlo je jednostavna stvar. Izvor Ezavove mržnje prema Jakovu leži u tome što je Jakov dobio očev blagoslov umjesto Ezava. E, Malo ćemo se dublje zadubiti u sam taj blagoslov. E, i zapazite razlike kad to budemo sada uspoređivali između znači blagoslova koje je Izak dao Jakovu i onoga što je izrekao Ezavu. I vidjet ćete, prijatelji e, i braćo i sestre, da je jedna od upečatljivih razlika, sad kad budemo to uspoređivali, e, da se odnosi na spominjanje Boga jakovljev blagoslov trebao je biti jehovin blagoslov znači trebao ga je dati jakovu od boga ja? no međutim dakle jehov boga se ne spominje u vezi sa ezavom i njegovim blagoslovom evo otvorimo molim vas ako, ako niste ako dakle još niste Ovoga li se možda zatvorili. Znači, postanak 27. Čitamo sad taj blagoslov Izakov Jakovu najprije. Znači, postanak 27. Reci 26 do 29. Potom Izak reče svome sinu Jakovu. Sad priđi i poljubi me sine. Jakov mu je prišao i poljubio ga, Izak je osjetio miris ezavljeve odjeće, pa ga je blagoslovio ovim riječima. Miris je mog sina kao miris polja koje je Jehova blagoslovio. Neka ti Bog daje rosu s neba i plodnu zemlju, tako da imaš obilje žita i vina. Neka ti narodi služe i neka ti se nacije klanjaju. Vladaj svojom braćom i neka ti se klanjaju potomci tvoje majke. Proklet bio tko te proklinje i blagoslovljen tko te blagoslivlja. E, a sad vas molim da pogledate dalje što je rekao Ezavu, reci 39 i 40. Kaže ovako, a otac mu je rekao, Daleko od plodne zemlje bit će ti dom. Daleko od rose s neba. Živjet ćeš od svog mača i svom bratu služiti. Ali kad se pobuniš, skinut ćeš s vrata njegov jaram. Dakle, Jakovu je trebalo dati, kao što smo čitali, rosu s neba i plodnu zemlju, dok bi, sad kad to uspoređujemo, Ezavovo prebivalište, kaže, bilo daleko od plodne zemlje, daleko od rose s neba, znači daleko od obje ove dobrobiti. I Ezav je bio bezvjetno osuđen u Izakovom blagoslovu Jakova. Jer će, čitali smo oni koji su prokleli Jakova i sami biti prokleti. Dakle, vidite, kako kaže ovdje 41. redak, Ezav je zamrzio Jakova zbog blagoslova koju mu je otac dao. Znači, Biblija jasno kaže da je temeljni razlog Ezavove mržnje prema Jakovu Zbog blagoslova koji mu je njegov otac dao. Ezav nije mogao prihvatiti da će Jakovu biti osigurane dobrobiti koje je Bog e, dao, jel? iz kojih je on bio izostavljen. Pisac poslanice Hebrejima da je nadahnut komentar Ezabog, e, zašto je Ezav odbijen jel Evo možemo to otvoriti zajedno. Hebrejima 2. 12. Znači Hebrejima 12 poglavlje. Hebrejima 12 poglavlje. Pitamo redke 16. I 17. Znači Hebrejima 12. Reci 16 i 17. Kaže ovako. Pazite da nitko ne postane bludnik ili bezbožnik poput Ezava koji nije mario za Boga. Ezav je bio najstariji sin i trebao je naslijediti svog oca, no prodao je to pravo za jedno jedino jelo. Kao što znate, poslije toga je želio dobiti očev blagoslov, no otac mu je odbio dati blagoslov premda ga je Ezav u suzama tražio. Dakle, vidite ova, ovaj tekst, iz, ovaj nadahnuti komentar iz poslanice Hebrejima pokazuje da je Ezavov stav prema Bogu i njegovoj volji bio korijen problem. Ezav je dakle prezreo svoje pravo prvorodstva, prodavši ga za svoje trenutačno zadovoljstvo. Čitali smo jedno jedino jelo. Ezav nije iskoristio priliku da se pokaje i popravi. E, ovo to što se spominje da je on bludnik ili da je počinio on spolni nemoral, e, to je povezano sa dvije e, žene kananaca koje je bio uzeo, a koje su bile duhovna tuga njegovim roditeljima. Prema knjizi Postanka 26, reci 34 i 35, tu vidimo dakle, da su one piše u 35. redku, Uh, izaku i rebeki zagorčavale život uh, oni ovdje kaže umislim znači da se pokaje i popravi samo smo čitali dakle da je on uh, dakle kaže Ezav nikako nije mogao promijeniti ono što je njegov otac već učinio evo, ovoga kaže, poslije je želio dobiti očev blagoslov, no veli otac mu je to odbio dati, kaže, premda ga je Ezav u suzama tražio, ali samo to je činio u suzama, e, ili jedan prijevod kaže, vapajem silnim i gorkim. Vidite, braćovi, sestre i prijatelji, od vremena ovih događaja, znači prije nekih otprilike 4000 godina, Ezavovi potomci radili su na potkopavanju Božjeg plana da blagoslovi Jakova. Iz čega to možemo, kako to možemo eh, znati? Je vas zanima to? Pa navješu neke primjere toga. Prvi primjer. Jedan od Ezavovih potomaka, Kralj Herod, bio je domac, znači potomak Ezava. Dao je pobiti mušku djecu mlađu od dvije godine kako bi pokušao spriječiti uspon mesije u Davidovoj lozi. Drugi primjer, ne znam li to znali, jedan od Ezavovih potomaka, Muhamed, dao je napisati alternativnu svetu knjigu, Kur'an, u kojoj je Išmael, a ne Izak, označen kao sin žrtve i prema tome zakoniti nasljednik Abrahamovog blagoslova. I treće, danas Ezavovi potomci poriču pravo Jakovljevih potomaka na zemlju koju im je Bog obećao. Ova druga i treća točka, ako ste me pažljivo slušali, ova druga i treća točka, objedinjene su u sporazumu Hamasa, organizacije muslimanskog bratstva poznate kao islamski pokret otpora. Hamas vlada pojasom Gaze od 2007. godine, nakon što se Izrael jednostrano povukao 2005. godine. Taj isti Hamas je pokrenuo, dakle, evo prije tjedan dana, pokolj. Povelja Hamasa iz 1988. godine, također nazvana Hamasov savez, uključuje sljedeći citat kojeg ću vam citirati iz zbirke Hadisa al-Bukharija opravdavajući ubijanje židova da bi se preuzela zemlja citiram, iz članka sedam te njihove povelje, koja glasi ovako. Kao što je poslanik Muhamed, neka je Allahova molitva i njegov mir na njega rekao. Vrijeme, to je sudnji dan, neće doći sve dok se muslimani ne pobiju protiv židova i ne pobiju ih i dok se židovi ne sakriju iza stijena i drveća a tada će kamenje i drveće reći o muslimane o Allahov slugo postoji židov koji se krije iza mene i dođi i ubiga osim drveta slanog grma pa je stablo židova kraj citata u povelji hamasa židovi su demonizirani kao intrinzično zli i koji teže preuzimanju kontrole nad svijetom Savez je poziv na džihad, na borbu do smrti, kako bi se židovi istirali iz zemlje. U Bibliji su Ezavovi potomci identificirani različitim, ali ekvivalentnim imenima. Imamo dakle, Ezav, Edom, Idumeja i Gora, Seir. Ezavova treća žena, znači uz one dvije kananke, jel? Njegova treća žena bila je Kći Išmajlova, što onda povezuje klan Išmaela sa njegovim. Ezavov sin Elifaz imao je priležnicu Timnu iz Horita, kananskog plemena koje je živjelo na gori Heir, Seir, gdje se Ezav došao nastaniti. Timna je bila kći jednoga od horejaca po imenu Seir. Od te priležnice nastao je Amalek. Pojedinosti Ezavovog rodoslovlja dane su u knjizi Postanka 36. poglavlje i prvo je ljetopisa 1, reci 35 do 54. Edom je naziv koji se u Svetom pismu koristi za arapske plemenske klanove koji potječu od ezava iako je bilo pojedinačnih iznimaka ezav i njegovi potomci opirali su se božjoj volji u pogledu jakovljevog blagoslova otkako je on bio prvi puta dan ovo je vidite razlog zašto Bog izjavljuje ono što piše u Malahiji, otvorimo od, Malahija 1, reci 2 do 4. Malahija 1, reci 2 do 4. Ovdje kaže ovako. Uvijek sam vas volio, kaže Jehova, a vi Pitate kako si nas uvijek volio. Tako što je Eza bio jako Jakovljev brat, kaže Bog, ali Jakova sam zavolio, a Ezava zamrzio. Njegov sam gorski kraj Edom pretvorio u pustoš i njegovo nasljedstvo predao pustinskim šakalima. Edomci bi mogli reći, iako smo uništeni, obnovit ćemo ruševine. No Jehova, svevladar, kaže, mogu oni obnoviti, ali ja ću srušiti. Edomce će zvati zemljom zla i narodom na koji se Jehova zauvijek ljuti. Apostol Pavao citira prvi dio ovoga teksta, kada je objavio Božu namjeru u Rimljanima 9, reci 7 do 13, znači Rimljanima 9, reci 7 do 13, gdje piše po Izaku će ti se prozvati sjeme. Obećeno sjeme dakle nije došlo preko Ismaela, nego preko Izaka. Zbog intenzivne mržnje koju je Ezav gajio prema svom bratu Jakovu 4000 godina, izraelski proroci objavljuju da će Bog dovesti Edom na sud imaju li objave o božanskoj presudi nad Edomom, Relev... jesu li oni re... te objave jesu li oni relevantne za događaje koji se sada odvijaju? Da li vas to zanima, prijatelji? Ajde da vidimo. Otvorit ćemo 35. poglavlje knjige proroka Ezekijela. Znači Ezekijel, 35. poglavlje. Ezekijel 35 čitamo redke 12 do 14 molim vas da pažljivo čitamo tekst i kaže ovako Čuo sam kako se izruguješ i govoriš da su planine Izraela u ruševinama i kako te samo čekaju da uzmeš plijen Čuo sam te kako se hvališ i govoriš protiv mene Stoga gospodar Jehova kaže, sva će se zemlja radovati kad te uništim. Kaže, radovao si se uništenju Izraela i zato ću ti sada uzvratiti, uništit ću te planino Seire i cijeli Edome. Tada ćeš znati da sam ja Jehova. Uh, ja bih htio čisto radi usporedbe upotrebiti jedan drugi prijevod gdje nalazimo malo konkretnije objašnjenje. Dakle, Ezekiel 35, reci 12 do 14 kaže, citiram, ovako govori Jehova Bog, budući da je Edomac izvršio osvetu nad judinim domom i teško im se ogriješio osvetivši se nad njima, zato ovako govori Jehova Bog, dignuću svoju ruku na Edom i istrijebit ću iz njega ljude i životinje i opustošiću je od temana do dedana, od mača će pasti i osvetit ću se na Edomu, pa se šta kaže, rukom moga naroda Izraela. I učinit će u Edomu oni po mom gnjevu i će moju osvetu. Dakle, vidite, ovo proročanstvo objašnjava djelovanje božje esude, osude nad edomom rukom moga naroda izraela dakle izraelovo osvetništvo je rezultat božje osvete ovo je načelo prijatelji jako važno imati na umu kada svijet ustane da osudi Izrael zbog djelovanja u skladu sa svojim deklariranim ciljem slamanja svih članova Hamasa koji su digli oružje protiv njega. Ovdje smo čitali sam Bog je teško uvrijeđen Edomovom mržnjom prema Izraelu. Evo prikao, je samo jedna mala ispravka, ja vidim sam da sam malo ovdje, ovoga, e, neme, Ezekiel 25. poglavlje, evo, ja se ispričavam, znači Ezekiel 25. poglavlje, reci 12 do 14, i e, nam nešto ne odgovara, ovdje 35. sam tražio poglavlje, pa mi malo mi je tekst bio drugačiji od onoga kako ovoga, zapravo glasi tekst jel, u ovom engleskom prijevodu kojeg sam bio spomenuo. Jel. Znači, ali evo, u ovom suvremenom hrvatskom prijevodu je znači e, sličan tekst. Znači, Ezekiel 25. poglavlje, reci 12 do 14. Jel. E, budemo ponovno čitali. Znači, Ezekiel 25. reci 12 do 14. Kaže, gospodar Jehova kaže, Edomci su se okrutno osvećivali judejcima, i tako na sebe navukli veliku krivnju. Stoga gospodar Jehova kaže, kazniću Edom, pobiću sve ljude i životinje, cijela će zemlja od temana do dedana biti opustošena. Svi će pognuti od mača, osvetit ću se Edomcimu, Ed, Edomcima. I se šta kaže, moj će im narod Izrael pokazati svu moju srđbu i bijes. Znači, preko Izraela Edom će iskusiti, kaže, moju kaznu, rekao je gospodar Jehova. Znači, ovoga, um, ovo je ponavljam, načelo jako važno za to na umu upamtiti to. Uh, kada svijet ustane da osudi Izrael zbog djelovanja u skladu sa svojim objavljenim ciljem slamanja svih članova Hamasa koji su digli oružje protiv njega. Malo opet smo čitali, znači sam Bog je teško uvrijeđen Edomovom mržnjom prema Izraelu. Ja? Ezekiel je prorekao ishod mržnje Edoma prema izraelskom narodu i njezine posljedice. E sad tu ćemo otvoriti Ezekiel 35, znači Ezekiel 35, 5. i 6. redak. Znači ovo je sad, ovo je sad točno. Znači Ezekiel 35, reci 5. i 6. Kaže ovako. To je zato što si uvijek bio, pazite šta kaže, to je zato što si uvijek bio protiv mog naroda. Zato što si izdao Izraelce neprijateljima u vrijeme kad ih je zadesila nesreća i stigla konačna kazna. Zato se zaklinjem samim sobom, kaže Gospodar Jehova, da ću te predati smrti a ona će te progoniti zato što si kriv za mnoga ubojstva. Vidite šta kaže. Dakle, progonit će ih zato što je kriv za mnoga ubojstva. Edom će dakle biti progonjen zbog krvi naroda Izraela koju je prolio mnoge od e, užasnih scena koje dolaze iz južnog izraela natopljene su krvlju e, dok su neki izraelski civili poklani i odrubljene im glave idemo namira da preuzme zemlju nije božja volja Dalje ovdje čitamo, vidite šta piše u recima 10 do 12, Ezekiel 35, reci 10 do 12, kaže govorio si, pa šta piše, govorio si o svojiću Izrael i Judu. Ta dva naroda i dvije zemlje bit će moji, no Jehova je bio ondje. Zaklinjem se samim sobom, kaže gospodar Jehova, da ću te kazniti jednako kao što si ti kažnjavao moj narod bio si ljubomoran na njih pokazao si im bijes mržnju kad te kaznim oni će znati da sam ja uz njih koje je značenje toga prijatelji braće i braćaju se što bog izjavljuje da će se obznaniti izraelu u vrijeme presude Edomu. Vidite, kaže, oni će znati da sam ja uz njih kad kaznim tebe. Koje je značenje toga? Je li to razlog da očekujemo da je blizu intervencija Mesije? Neće li se Bog kroz to obznaniti Izraelu? Iako još ne znamo, također ono, samo samo nakratko ovoga na psalam 83. koji smo spomenuli u našem prijašnjem video uratku gdje smo komentirali dakle, događaje u Izraelu, a gdje se govori o toj konačnoj bici Izraela i odlučujućoj pobjedi protiv tih okolnih arapskih zemalja i proširivanju granica, psalam 83. završava u 18. stihu, kaže, nek bi svi kaže, znali da si ti, kojemu je ime Jehova najviši nad svom zemljom. Dakle, vidite, ovi događaji itekako kako imaju onda znači veze ovoga sa Božim planom. Iako ne znamo još točno do u detalje kako će se sve to odvijati, ali ipak vidimo da smo dakle, opet na neki način kao da je napravljen jedan ogromni korak naprijed prema kraljevstvu u skladu sa dakle, razvojem Božeg plana. Ostanimo i dalje budni, pratimo događaje, vidimo kao što naš gospodin rekao da trebamo činiti. E, I evo moja molba i želja je da neka gospodin blagoslovi misli koje smo razmatrali, a koje evo, su zaista bile jako zanimljive, ja vjerujem i vama, i objasnile, makar evo sa biblijskog aspekta, e, tu toliku mržnju i dakle njezin krajnji